Dva pogleda govore o absurdnim konstrukcijama i tendencioznim lažnim inkriminacijama i manipulacijama haških optužnica i o pravosudnoj nakaznosti haškog tužiteljstva i tribunala. U knjizi iznosim i smatram da je Sanaderov akcijski plan, kako se zvao, o uhićenju generala Ante Gotovine ili kako je to neuračunljivo formulirao tadanji predsjednik Hrvatskog sabora Vladimir Šeks, locirati, identificirati, uhititi i transferirati, da je taj akcijski plan nacionalno, politički i moralni zločin. To je bezobzirni, podmukli, sebični, pokvareni i podli materializam. Nacionalni je zločin i to što hrvatska vlada ništa ne poduzima da bi se pomoglo u sudskoj obrani narodnog heroja Ante Gotovine i njegovih haških supatnika, Mladena Markača i Ivana Čermaka. Ništa. Najopširnije poglavlje pod naslovom S kim je Tuđman stvarao državu. Tu je portretirano i u osnovnim moralno-političkim karakteristikama ocrtano oko 30 političkih ličnosti koje su kružile oko Tuđmana. Nažalost, je tu više negativnih nego pozitivnih aktera. Razmatrajući se ukupno okruženje koje je rotiralo oko Tuđmanove osobnosti u razlogu stvaranja Hrvatske države, pada mi na pamet jedna izjava, a o kojoj je spomenio i kolega Hitrec, velikoga njemačkog književnika i dramatičara Bertolta Brehta, u kojoj je nakon brojnih napada kazao: tigrovima izbjego, stjenice na hrani, u desišove mediokrite. To je jedna lijepa rečenica ili Bertolta Brehta. A sad je primjenjujemo na predsjednika Tuđmana. Prvo, sve političke tigrovske zaskoke u danima uspostave države Hrvatske, koji su dolazili od svjetskih velesila, Sjedinjenih Američkih Država, posebice od Velike Britanije, od Francuske i Rusije, a koji su zagovarali koncepciju očuvanja Versajske Jugoslavije, Tuđman je vješto izbjegao. U isto vrijeme, pod brojem 2, su se pored goropaznih svjetskih tigrova pojavile na hrvatskoj političkoj sceni i razne političke stjenice, koji su se razmnožile po svim hrvatskim geografskim širinama i dužinama. To su vojničke postrojbe UNPROFOR, razne međunarodne promatračke misije iz Organizacije Ujedinjenih naroda i Vijeća sigurnosti, anonimni fantomi iz Europskog parlamenta u Briselu, agenti Europske konferencije o sigurnosti i suradnji tzv. KESA, razni emisari, predsjedatelji i supredsjedatelji, sve su to bile stjenice. Svjetski promatrači i potparovi, vojni stratezi, međunarodni komisari mirovnih snaga Ujedinjenih naroda, diplomati iz uprave UNTAES-a, strateški manevri brojnih strani izaslanstava, vojnih emisara i auditora, kohorte europskih arbitara i engleskih lordova, podmukli međunarodnih državnih savjetnika i galerije birokrata, kancelista, beamtera i čelnika iz Vijeća Europe. I sve te stjenice amfibijskih međunarodnih institucija Tuđman je taktičkim, diplomatskim pregovaranjem i uvjeravanjem nahranio, nadmudrio i primirio. Treće, ali se pojavio treći brektovski krug domaćih mediokriteta,
koji su nasrnuli u spodobi recikliranih komunista, raznih birokrata i petokolonaša, ratnih profitera i trijumčara, pa onda stranačka oporba u stvaranju petoglavih i šestoglavih koalicija, političkih štrebera i diletanata, mudrijaša i šarlatana, pustolova i kombinatora, razmetljivaca i političkih trafikanata. Nasrnula je potom i čitava argumenta medijske obstrukcije. Dakle, kupljenih novinara, Soroševih medijskih plaćenika i tabloida, sa stjeničarim napisima i kolumnama, koji su sa paranoičnom mržnjom stvarali komplot detuđmanizacije i dekroatizacije i poput fekaloidnih ptica smradili u svoje vlastito gnjezdo. Tuđman je doista tu pojavu destrukcije u sferi nacionalnog korpusa teško podnosio. I udesiše ga, kako bi kazao Brecht, mediokritet. Dvije kobne pojave opterećuju hrvatski narod. Jugoslavenstvo, komunističko podzemlje i komunistički mentalitet. Te zle maligne kobi poput sifilisa razaraju nacionalno tkivo Hrvatske, bez obzira da li se oni nalaze u SDP-u, u HDZ-u, u HNS-u ili nekih drugih strana. Dakle, komunistički mentalitet i jugoslavenstvo koje se je tu ucijepilo. Moto moje knjige glasi Tanto voli se erat romana convergentem, kod rekao Verlini. Pouza sve zaprete i kobno komunističko nasljeđe Tuđman je stvorio Hrvatsku državu. I to je ta baština koju je ostavio nama i budućim naraštajima. U svojoj knjizi prije 10 godina je Nenad Ivaković napisao knjigu Predsjedniče što je ostalo. Ostalo je. Ostala je Hrvatska država. Dakle, tim gigantskim ostvarenjem podigao je najveličanstveniji spomenik u hrvatskom nacionalnom panteonu. Stvorio je modernu hrvatsku državu. I uz svu sotonsku rušilačku destrukciju vrata paklena neće na to. Nezadovoljni smo sa sadašnjicom, ali moramo biti puni povjerenja u budućnost i u perspektivu dobra. Nada ne postiđuje, isticao je u doba komunističkog ideološkog vrata nadbiskup zagrebački kardinal Alojzije Stepinac. Ostaje vjera u budućnost koja nam otvara vrata nade. Vjera u hrvatski narod i u državu Hrvatsku ostaće trajno živa i neuništiva.